Odlazimo već na tradicionalno neugodno gostovanje. Prošle godine nismo uspjeli slomiti Inter i normalno da posle ovog razočarenja koje smo svi doživjeli u četvrtak moramo gledati prema naprijed. Na taj način da smo u HNL-u dobro startali, da nas čeka teška utakmica, jer normalno utakmica protiv Istanbula pustila posljedice i što se tiče i umora, jer igramo već u tom ritmu usputovanja što se tiče ozljeda, pa ćemo vidjeti danas posle treninga ili sutra posle aktivacije na koje igrače trebamo računati. Bradarić i Andrijašević sigurno otpadaju. Žale se isto Vešović koji isto neće biti u kadru, dok su Rostovski i Mišić sa tim udarcima možda malo bliže igranju nego ostali. Znači, jedna teška utakmica na koju se moramo dobro pripremiti i naš cilj je normalno da dođemo do novih bodova. Moramo gledati na sebe i gledati da zadržimo kvalitetu te igre koja je u pojedinim momentima dobra. Mislim da Rijeka igra dobar nogomet sada, normalno se može uvijek bolje, da je to ispadanje svima nama teško palo i da će sada koncentracija biti prema HNL-u. Znamo svi kako je tamo igrati, još od prošle sezone nismo ostvarili tamo pobjedu. Moramo što prije zaboraviti ovu utakmicu koja je iza nas i potruditi se i da se što prije regeneriramo i da uđemo što bolje u utakmicu i da nastavimo ovaj pobjednički niz. Pa oni su uvijek neugodni, tako da, ali mislim da bitno je kakvi smo mi i kako ćemo se mi postaviti tamo.